Nakon današnjeg sastanka sa prevoznicima, gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković uputiće u skupštinsku proceduru novi cjenovnik. Prevoznici su dostavili jasan prijedlog o obustavi saobraćanja javnog prevoza od 1. jula, a neki su dostavili i prijedlog o raskidu ugovora. Predlažem sastanak u petak u 9 ujutru. Pozivam sve predsjednike gradskih odbora stranaka u skupštini grada. Da ovdje sjedemo i razgovarati, da vidimo do koga je. Garantujem da je PDP spreman da prihvati taj cjenovnik i rješenje ovog problema, da je SPS isto to spreman, da je SDS isto to spreman i dio odbornika koji pripadaju Banja Luka zove, znači 12 odbornika. Smatram da postoji u skupštini isto tako dio koji su racionalni. Jer ovo domen, ako ovo vi ne riješite, ljudi će stati da voze, imate oko 500-600 radnika u javnom prevozu. Ovo je ozbiljan problem. A rješenje je vrlo jednostavno. I građani to razumiju. Samo dio pojedinačnih i radničkih karata mora biti skuplji. Sve ostalo mi kompenzujemo.